O hidroelektrani Ombla se tiše ili glasnije govori već 20 godina. Nedavno je u Dubrovniku predstavljena studija prihvatljivosti tog zahvata za ekološku mrežu. Stanovnici rijeke Dubrovačke i ekoaktivisti žestoko se protive tom HEP-ovom projektu vrijednom 150 milijuna eura. Smatraju ga štetnim, visokorizičnim i neisplativim. Sada je negativno projekt ocijenio i Državni zavod za zaštitu prirode. No to mišljenje nije pravno obvezujuće. Stanovnici Prijevora u rijeci Dubrovačkoj svakodnevno dolaze na ovaj izvor pitke vode. I tako već 8 stoljeća. Izgradnja hidroelektrane Ombla, vjeruju, sve bi uništila. Ovo nešto što niko nema svijetu, idete rušiti, idete nama uništi život. I di ću ja živi, šta ću mi živjeti? Ko govori u ime naroda? Ko? Država nas neštuje, ne poštiva, a meni je teško. Tijekom javne rasprave iznijeli su niz primjedbi na studiju prihvatljivosti za ekološku mrežu, koja je ustvrdila da je taj projekt uz mjere ublažavanja prihvatljiv. Od 350 stranica samo se na jednoj stranici spominje vilina špilja. U tim se studijama također spominje 115 ostalih objekata. Istraživali su razne jame, bunare i to, a nisu istraživali ondje gdje treba, gdje se planira zahvat u vilinoj špilji. Na taj se način htjelo diskreditirati i umanjiti bioraznolikost viline špilje. Studiju je negativno ocijenio Državni zavod za zaštitu prirode, ali i Hrvatsko biospeleološko društvo. Speleoroniocima nije dozvolilo ronjenje i to je jedan od velikih propusta jer se nisu mogle pronaći brojne životinjske vrste. Među ostalim nije se mogla pronaći ni popovska gaovica, pa su je tražili u studijama matematičkim formulama. Isto ovo društvo, Hrvatsko biospeleološko društvo, Državni zavod za zaštitu prirode, je već 2008. također dalo negativno mišljenje. Njihova sva, HEP-ova sva istraživanja su netransparentna i neutemeljena, zato što nikad, ali baš nikad nisu uvažavali druga mišljenja koja su upozoravala da je projekt štetan za bioraznolikost. Ali ne radi se samo o šteti za prirodu, već i za stanovništvo, posebno kada je riječ o seizmici. Mjerenja koja se tu vrše svakodnevno pokazuju da je u prosjeku dnevno desetak potresa upravo na toj mikrolokaciji. Što se tiče njihovih dokumenata koji tvrde da ovo područje nije ugroženo potresima, što je stvarno jedna apsurd, to ne možete ni dijete u dječjem vrtiću prevariti sa takvim stvarima. Svi znamo da je 1963. godine upravo zbog potresa došlo do puknuća brane u Vajontu, u Italiji, kada je u noći izgubilo živote 2600 ljudi. Mi ne želimo ovdje da se dogodi isti slučaj sa našom rijekom Dubrovačkom, gdje obitava 15.000 stanovnika. Apeliramo, znači tražimo od ministra Mihajla Zmajlovića da ocijeni negativno ovu studiju, jer su sva mišljenja dosta pokazala da je projekt stvarno eksperimentalan, prerizičan i da je veća šteta nego je korist. Ne želim biti skeptična, želim vjerovati da će sve biti u redu, ali eto, ipak moramo biti malo oprezni, jer nije nikad sigurno s njima. Ovo je projekt koji se već skoro 50 godina vadi iz ladica. Smatraju da bi za promjenu konačno trebao završiti u smeću. Ako ne, oni svoju borbu nastavljaju. Gošća Hrvatske uživo je Jagoda Munić iz Zelene akcije. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Evo, moram napomenuti da smo u studio pozvali predstavnika Državnog zavoda za zaštitu prirode, no nisu se odazvali. Citirat ću samo jednu rečenicu iz njihovog mišljenja. Kažu, nije moguće isključiti značajne negativne utjecaje na ciljeve očuvanja i cjelovitosti područja ekološke mreže, te je stoga predmetni zahvat potrebno odbiti. Gospođo Munić, vi ste upoznati s mišljenjem ovog zavoda. Podupirete li to mišljenje? Pogađa li ono zapravo u bit stvari? Državni zavod zaštite prirode dao jedno stručno mišljenje koje svakako pogađa u bit. Naravno da naši komentari su malo sveobuhvatniji. Mi zato što nismo komentirali samo utjecaj na ovu Europsku ekološku mrežu Natura 2000, nego kao što su i građani u ovom prilogu već rekli, cijeli niz drugih aspekata. Ovaj projekt stvarno treba zauvijek staviti u ladice jer je loš sa ekonomskog aspekta, sa aspekta izvodivosti, dodatnih skrivenih troškova, nije dovoljno uopće istražena ta špilja da bi se uopće moglo reći koliko će
i u samoj izgradnji koliko bi koštala izgradnja hidroelektrane, a kamoli koji sve štetan utjecaj ima na prirodu i na okoliš. Povrh toga, studija utjecaja na okoliš koja je još iz 99. Je bila loša, umjesto da se radi novi cijeli proces, Ministarstvo okoliša i prirode prije 2 godine odlučilo ići u procjenu utjecaja na ekološku mrežu. Ta javna rasprava sada je to završila. Mi smo naravno dali svoje komentare, evo ima ih i na 18 stranica, ih imamo ovdje, a naravno da je i Državni zavod dao svoje stručno mišljenje, kao i biospeleološko društvo koje je radilo istraživanje u Vilinoj špilji i izvoru rijeke Omble i koji su isto vrlo negativno procijenili. Evo, sami ste kazali da je javna rasprava gotova. Stigla je gomila kritika, primjedbi, sugestija, prijedloga. Što mislite, hoće li to pokolebati HEP u namjeri da na Ombli ipak izgradi hidroelektranu? Zapravo to ja znam da je pitanje za predstavnika HEP-a koji zajedno s voditeljem izrade studija prihvatljivosti gradnje Omble za ekološku mrežu nije htio s vama kao prezelenom aktivisticom sjesti u studiju. Da, moram priznati da mi se to prvi put u životu desilo, da sam tako strašna da ljudi nisu htjeli ući u debatu sa mnom na televiziji. Tako malo sam šokirana, ali dobro, ja mislim da zapravo ono što mi govorimo jest istina i možemo još jedan put ponoviti i sad imamo nova saznanja s obzirom što je rekao biospeleološko društvo i Državni zavod za zaštitu prirode. Meni je doista nevjerojatno da je HEP zadnje 2 godine potrošio na istraživanja okolnih špiljskih objekata kako bi dokazao i umanjio vrijednost, ekološku vrijednost, odnosno bioraznolikost, vrijednost bioraznolikosti špiljskog sustava izvor Ombla, Vilina špilja. To su zapravo naši novci, jer to je državna tvrtka. I s jedne strane pozdravljam istraživanja bioraznolikosti. Mislim da ih trebamo što više u Hrvatskoj, jer smo vrlo bogata zemlja i bilo bi dobro da znamo šta sve imamo. Ali s druge strane, žalosno je da se pod izlikom umanjenja vrijednosti jednog špiljskog sustava koji je izrazito bogat, što su istraživanja prije 2 godine dokazala, iako nisu bila dostatna kao što je bilo biospeleološko društvo kaže, da se zbog toga rade nova istraživanja. To je onako neko izvrnuti sustav vrijednosti. Htjela bih da HEP konačno krene u promišljenu politiku razvoja novih projekata, pogotovo u obnovljivim izvorima energije. Naravno, velike hidroelektrane sa branama, pogotovo u kršu, pogotovo u špilji, nisu, ne spadaju to jer trajno narušavaju to stanište. I da konačno onda krene u te neke tvoje profitabilne projekte koji su zapravo puno manje štetni za okoliš, a korisni za sve nas. Prema mojim informacijama, HEP je ovu studiju platio oko 5 milijuna kuna. To je također isto pitanje za HEP. Pitaćemo gospodu kada se budu htjeli odazvati. Po vašem mišljenju, vrijedi li ta studija taj novac? Je li ta studija dala prave odgovore? Je li ona pogodila u bit stvari? Ja ne znam koliki je troškovnik bio toga. Mi smo također uputili prema zakonu o pristupu informacijama upit vezano uz financiranje ove studije. Nadamo se odgovoru i konkretnom odgovoru. Mi znamo da smo imali loša iskustva sa financiranjem projekata od HEP-a u prošlosti. Konkretno prilikom izgradnje hidroelektrane Lešće na rijeci Dobri daleko je premašena ona prva suma. Također su nastale štete nakon djelovanja hidroelektrane na koje smo upozorali prije toga i isto tako smo ih tražili da nam kažu kolike su bile te štete. Ja se nadam da ćemo uskoro te odgovore dobiti. Doista bih voljela da HEP malo ozbiljnije i odgovornije počne i slušati što javnost i struka govori, pa onda i te savjete inkorporirati u svoje projekte, u njihovu pripremu i provedbu. Htio bih još malo porazgovarati o mogućnosti potresa na tom području. Često se događaju ti mikropotresi. Daje li ta studija odgovor na pitanje što će s hidroelektranom biti u slučaju nekog većeg potresa? Odnosno, zna li se kolika bi jačina tog potresa trebala biti da se uistinu nešto katastrofalno dogodi na tom području gdje živi 15.000 stanovnika? Ova studija sigurno ne daje odgovor na to, jer radi samo procjenu utjecaja na na evropsku ekološku mrežu, čak ne radi na procjenu utjecaja na cijelu bioraznolikost i cijelu prirodu.
Ona studija utjecaja na okoliš iz 99. godine je tvrdila da nema rizika. I naravno su ljudi bijesni kad vide takav dokument i da od tada nije ništa novo napravljeno. Njima su došli u Dubrovnik neki eksperti koje je HEP doveo na javnu raspravu da umire građane. Međutim, građani nikad nisu dobili realne procjene rizika vezano za potrese. Oni također znaju da ne mogu od potresa osigurati svoje kuće u tom području, zato što je rizik velik. A istovremeno im se radi uzvodno hidroelektrana. Tako da su oni naravno vrlo zabrinuti. Ja nisam stručnjak za seizmatiku i za potrese. Mi smo pričali u zelenoj akciji sa nekim od stručnjaka. Oni imaju različita mišljenja o tome kolika bi to jačina bila, da li bi ta špilja možda buferirala potres ili bi ga ojačala. Mišljenja su različita, ali zapravo je problem što to nikad nije sustavno obrađeno, niti je javno raspravljen taj rizik, pa da onda ljudi kažu da li je im taj rizik prihvatljiv ili im nije. S obzirom da je Dubrovnik u vrlo visokom riziku trusnosti, meni se čini kao građanki, kao neko ko ipak nije iz te struke, da je to taj rizik velik i zapravo ne znamo točno koliki je. I čak i kad bi se desilo nešto, kad bi ta hidroelektrana bila izgrađena, to je sve ispod zemlje. Znači, vi ne možete ni utvrditi, znači ako vam se desi neka pukotina, recimo, na brani koja je iznad zemlje, možda je lakše utvrditi nekakvu štetu, možda je lakše to i sanirati. Kad imate sve pod zemljom, onda je to puno teže i utvrditi i sanirati, a vjerojatno bi i troškovi bili puno veći. Gospođo Munić, hvala vam na ovom razgovoru. Ja znam da će iz HEP-a sigurno biti reakcije na sve ovo što ste vi kazali. Pretpostavljam da će kazati da smo vodili prilično pristran razgovor, što naravno nije točno. Ova fotelja će uvijek biti otvorena i za predstavnike HEP-a. Rado ću ih ugostiti i čuti njihove argumente. Vama hvala još jednom. Hvala. Da li mogu još samo dodati? Vrlo kratko. Mi očekujemo da Ministarstvo zaštite okoliša i prirode poštuje mišljenje struke i odbaci ovu studiju, odnosno proglasi ovaj projekt visoko rizičnim za ekološku mrežu. Ukoliko to ne učini, mi ćemo ići na sud. Pokušat ćemo u studiju dovesti ministra Zmajlovića. Hvala vam još jednom. Hvala vama.